Neki od nas još uvijek se sjećaju odlaska u špeceraj preko granice, autobusima u Mađarsku, u veliki obiteljski šoping u Zeisberg, izlet do Trsta, u šoping preko Dunava ili pak u Bosnu i Hercegovinu. Svaki kutak lijepe naše imao je svoje strano odredište za kupovinu. Iako smo ovaj običaj pomalo zaboravili, zbog visokih cijena on se opet vraća u modu. No, isplati li se? Odlučili smo istražiti isplati li se kupovati preko granice, pa smo posjetili trgovine u svakoj susjednoj zemlji i usporedili cijene. U našoj košarici našli su se uobičajeni proizvodi: mlijeko, jaja, kruh, jabuke, pileća prsa i brašno. Cijene pojedinačnih proizvoda variraju. U Sloveniji je primjerice razlika u cijeni mala, ali za neke proizvode poput mliječnih može se uštedjeti. U Bosni i Srbiji određene osnovne namirnice poput kruha i mesa su znatno jeftinije. U Mađarskoj možete uštedjeti na pakiranim proizvodima poput brašna i sredstva za čišćenje. No kad se sve zbroji, koliko smo uštedjeli? U Hrvatskoj nas je košarica došla 14 eura i 80 centi. U Sloveniji je iznos bio 14 eura i 70 centi. U Bosni i Hercegovini je cijena bila uvjerljivije najprihvatljivija 7 eura i 85 centi. U Srbiji je bila 14 eura i 13 centi, dok je u Mađarskoj cijena kupovina iznosila 15 eura i 53 centa. Već na prvi pogled vidimo da je razlika u cijeni razmjerno mala. Ako živite na samoj granici i najbliži dućan vam je ionako u drugoj državi, odluka je jednostavna, no već je na prvi pogled jasno da razlike u cijenama nisu razlog da sjednete u auto i odete u špeceraj. No, nabacimo računicu za svaki slučaj. Ako putujete iz Zagreba u Sloveniju, to je kratak put, oko 30 minuta, ali ako idete u Srbiju ili Bosnu, to može potrajati nekoliko sati. Evo koliko bi vas to moglo koštati u gorivu i cestarini. Zagreb do Ljubljane 140 km, 15 eura gorivo, 8 eura cestarina, ukupno 23 eura. Zagreb do Banja Luke 180 km, 20 eura gorivo, 6 eura cestarina, ukupno 26 eura. Zagreb do Subotice 300 km, 35 eura gorivo, 10 eura cestarina, ukupno 45 eura. Zagreb do Budimpešte 340 km, 40 eura gorivo, 15 eura cestarina, ukupno 55 eura. Dakle, čak i da ciljano idete po one namirnice koje su povoljnije, a ne po ukupnu kupovinu, uštede bi mogle nestati zbog troškova putovanja, posebno za one koji su dalje od granice. Iznimka je Bosna i Hercegovina koja uistinu ima niže cijene osnovnih potrepština, no kupovina kod naših susjeda jugoistočno više nije tako jednostavna kao nekad. Ako prelazite granice, posebno između EU i ne EU zemalja, mogli biste se suočiti s carinama ili ograničenjima na količinu robe koju možete donijeti natrag. Uzmite u obzir vrijeme čekanja na granici i neočekivane troškove. Nemojte očajavati, to što kupovina preko granice nije isplativa nije tako loša vijest. To znači da za uštedu ne trebate napraviti logističku noćnu moru, sjesti u auto i otisnuti se na put. Dapače, uštedjeti možete i tamo gdje jeste, a ako vas zanima kako, pogledajte naše prošle videe. U našem prošlom videu možete pronaći savjete kako obaviti kupovinu po značajno nižim cijenama kakve su bile 2020. godine. Kako kupovati kvalitetnije i plaćati samo sadržaj, a ne ambalažu, saznajte u našem videu o trgovačkim robnim markama. Usporedite koliko prosječne hrvatske obitelji troše na hranu i provjerite možete li uštedjeti sljedeći njihov primjer u videu Trošimo li previše na hranu. I u konačnici pogledajte neke od najboljih savjeta za štednju u videu kako svoju redovnu kupovinu platiti manje. Uštedite novac, vrijeme, a i poštedite okoliš od nepotrebnog putovanja tako da odete u trgovinu u svojoj blizini sa ovim savjetima na umu.